ove pripreme govore da će to ipak biti sada malo duže. Ovo što ću sada čitati, to su moje misli i misli mojih najbližih suradnika. Prije nego što otpočnem, moram se zahvaliti svima onima koji su do sada se obratili ovom saboru, posebno gospodinu Marku, i reći da kada je u jednom trenutku držao svoj govor i govorio o tome kako se kupuju glasovi, pomislio sam da govori o Bosni i Hercegovini. Dame i gospodo, dragi prijatelji, članovi i simpatizeri stranke Pravda i povjerenja, uvaženi gosti, zahvaljujem vam se na ukazanom povjerenju i sretan sam zbog toga. Trebam li reći da ću svim srcem, fizičkom snagom, umom te pouzdanjem u Boga truditi se to povjerenje i opravdati. Pred stvoriteljem dajem vam riječ. Pozdravljam vas sve i nadam se da će ovaj sabor, Mostar i Hercegovina ostati vam u lijepom sjećanju. Vjerujte mi, moja Hercegovina jednako je lijepa kao i Srednja Bosna, Posavina, Krajina, Semberija, Istočna Bosna, kao i svaki kutak naše domovine Bosne i Hercegovine. Zahvaljujem se svim članovima i volonterima stranke Pravde i povjerenja koji su zaista ovako lijepo organizirali ovaj sabor. Hvala vam još jednom. Vama svim izaslanicima na ovom saboru kao i gostima želim sretan povratak svom zavičaju, svojim obiteljima i svojim najdražima. Kažu li da imam nekako strog pogled, generalski, da iako taj pogled odražava duh ovog vremena, da ga treba mijenjati u blažu, predsjednički, pogled budućnosti, vedar i nasmijan. Hoću. Ali kada za to dođe vrijeme, trudit ću se i znam da ćete mi u tome pomoći, jer dok ne promijenimo ovu našu zbilju, a to ne mogu bez vas, u kojoj je malo nasmijanih i vedrih sa blagim pogledima, ni moj se neće promijeniti. A kada to uspijemo, ako se moj pogled ne promijeni, pogledajte koliko je ovdje mladih, pametnih i lijepih ljudi. Promijenite vi mene. Veličina i značaj aktivnosti koje danas odrađujemo zaslužuje da nam se polako počne vraćati osmijeh na lice. Nade ima. Zar bi se mogli ovako okupiti da mislimo kako nade nema? Za pravdu i povjerenje tek se trebamo izboriti. Naša generacija je osuđena na borbu. U procesu smo. Nema stajanja i odustajanja. Ako vam je teško pronaći razloge za to, podsjetit ću vas na dva sasvim dovoljna, naši roditelji i naša djeca. Roditelji da više ne žive ovim poniženim životom, jer su svojim radom zaslužili mirnu i dostojanstvenu starost. To govorim vama mladima. Naša djeca koju toliko volimo, a čija je budućnost poradi našega nečinjenja potpuno neizvjesna. Svi ostali razlozi, a ima ih jako puno, pored ova dva, gotovo da su nam suvišni. Da bi oni i mi sa njima bili sretni, mora i država biti sretna. Uređena, pravna i pravedna. Bilo koja od ove tri odrednice pojedinačno nije dovoljna za sreću. Znam dobro da je dobar dio nas ovdje nazočnih već bio borac za pravedniju i bolju državu, sa oružjem u ruci ili u nekim drugim političkim strankama i organizacijama. Znam i to da ste, kao i oni koji nisu danas ovdje, razočarani tromošću i nerazumijevanjem, odsustvom hrabrosti i vizije, pogrešnim pa i namjernim potezima političkih vrhova raznih političkih stranaka koji su tvorili vlast u Bosni i Hercegovini.
Svakodnevno su brojni oni koji se odriču stranaka i programa u koje su ugrađivali svoj moralni i politički identitet i integritet. Svi koji smo zbog toga morali zatvarati korice knjiga i uhvatiti se nove knjige koju smo zajedno počeli ispisivati. Na to su nas natjerali prljavštine i mulj u kome danas živimo. Mudri ljudi kažu da se izvorima nikada nije kasno vraćati. Tamo je voda najbistrija. Nije nam bilo lako donijeti takvu odluku, ali za nas drugog puta nema. Poslušne sluge, niti smo kada bili, niti ćemo biti. Šutjeti pak ne smijemo. Čutanje u politici je loš izbor. Loš izgovor i odobravanje onima koje sam već spomenuo, muljatorima. Ovo što danas ovdje radimo je odgovoran posao i hrabar. Možda nas neki neće shvatiti i prihvatiti. Mnogi nas sada na početku najvjerojatnije neće smjeti otvoreno i javno podržati, jer se plaše odmazde i sankcija vlasti koja ih plaće i ucjenjuje. Ipak, broj nas koji smo danas ovdje dokaz je kako okovi straha pucaju. Mnogi će nas, usprkos svemu, ubrzo podržati, a oni koji misle drugačije od nas, već sada nas respektiraju. Do općih izbora 2014. godine imamo dovoljno vremena da se pripremimo za preuzimanje vlasti, da budemo na svim razinama vlasti zastupljeni, da izborimo funkciju člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Da, baš tako, i postanemo politički faktor bez koga se više ne može. Ambiciozno je, ali i realno. Ja vjerujem u projekat Stranke Pravda i povjerenja, a vi ste primjer hrabrosti i snage na kojoj gradim tu vjeru. Naše vrijeme dolazi. Naša poruka vlastodržcima sa ovog skupa je: ništa nije vječno osim dragog Boga. Dosta je čekanja da nam drugi urade ono što je naša obaveza, a po tim drugima mislim na međunarodnu zajednicu. Oni nam već dugo uporno ponavljaju priču da se sami moramo pobrinuti za unutarnje ustrojstvo svoje države i da su oni samo garant zajedničkog dogovora, a mi opet pozivamo i pozivamo međunarodnu zajednicu. Ruku na srce, očekivali smo da shvate da dogovor koji je postignut davne 1995. godine, a na koji se oni pozivaju, ne osigurava okvir za kvalitetnu nadgradnju, ili preciznije rečeno, kako nije osigurana potpuna provedba potpisanog sporazuma, to je uzrokovalo nemogućnost funkcioniranja sustava i njegove nadgradnje. Ali, da se razumijemo, ja ne mislim niti izgovaram isto što misli i predsjednik Republike Srpske. Ja znam da je Dejtonskim sporazumom potvrđena država Bosna i Hercegovina, a ne srpska država u okviru Bosne i Hercegovine. Srpske države nikada nisu postojale preko Drine i nema niti jedan razuman i opravdan razlog da se stvaraju. Politika i stavovi kojima se nastoji uvjeriti Srbe u Bosni i Hercegovini, kako je konačni raspad Bosne i Hercegovine samo pitanje vremena, kako će dio Bosne i Hercegovine koji trenutačno nosi naziv Republika Srpska ostati vlasništvo samo Srba koji trenutno žive u njemu, nanosi štetu svima, a ponajprije Srbima u Bosni i Hercegovini. Bosna i Hercegovina domovina je Srbima, Hrvatima i Bošnjacima, kao i drugima koji u njoj žive kao njeni državljani. Svaki pokušaj razbijanja Bosne i Hercegovine može dovesti samo do novog krvoprolića i novih razaranja. A to nitko razuman ne želi. Oni koji nas na to pozivaju nisu ni razumni, ni dobronamjerni, bez obzira kako se zovu i iz kojeg naroda dolaze. Zato nam je međunarodna zajednica
do potpunog uređenja države i ulaska Bosne i Hercegovine u NATO potrebna, kao jamac mira. Bosna i Hercegovina na veličinu i broj stanovnika ima mnogo i previše političkih stranaka, ali gotovo ni jednu, usuđujem se reći, baš ni jednu političku stranku desnog centra, istinsku bosansko-hercegovačku, multinacionalnu, koja propagira i bori se teorijski i praktično za jednakopravnost svih njenih građana i svih naroda u Bosni i Hercegovini. Bosni i Hercegovini je trebala takva stranka i ima je od osnivačkog sabora Stranke pravde i povjerenja 13. travnja 2013. godine. Današnjim činom zaokružili smo prvu osnivačku fazu i zakoračili u drugu, razvojno-stvaralačku. U ovoj fazi moramo premržiti cijelu Bosnu i Hercegovinu organizacijama i izabranim rukovodstvima Stranke pravde i povjerenja, te stvoriti organizacijski i kadrovski potencijal za preuzimanje vlasti. Napredovanje našeg SPP-a, organizacijski, brojnošću i ozbiljnošću, opasno je zabrinulo neke uvjetno rečeno velike političke stranke. Zato su poduzeli tako oštre i nadasve nečasne radnje da nas u tome makar uspore, ako već ne mogu spriječiti. I sam sam izložen neviđenoj torturi, otuđenih centara moći, ali ih se ne plašim. Znam da su istina i pravda na mojoj strani, a vjerujem i dragi Bog. Ne plašim se izazova koji mene i sve vas očekuju. Oni gube prostor i uvjerenje i povjerenje svojih članova i simpatizera. Njima je sve tješnije i opasnije. Oni su nervozni i nestrpljivi. Oni se plaše sudskih procesa tipa Sanader ili Mišković. Oni ne znaju izaći iz začaranog kruga u koji su se sami zatvorili. Zato je toliko represije, toliko primitivizma u vlasti koja nosi oznaku državna, entitetska ili kantonalna. Sve više se plaše i narodne metle, jer kad narodna metla mete, ona generalno pomete. Dragi prijatelji, naravno da u našoj državi ima i onoga na što smo svi ponosni i o čemu razgovaramo opušteno i zadovoljno. Samo toga je, nažalost, jako malo. I u pravilu ne dolazi iz sfere politike. Ti svijetli primjeri su uspjeh nogometne reprezentacije, uspjeh sjedeće odbojke, uspjesi široke palete kulturnih radnika, inovatora i naše dijaspore. To su oni rijetki događaji koji proizvode trenutke radosti i osmijeha. No ti sporadični i rijetki trenuci uspjeha i radosti nisu dostatni da otklone našu zabrinutost za budućnost naše države, za koju je proliveno toliko krvi, za budućnost svih nas koji želimo živjeti od svoga rada, ne u inozemstvu, nego u svojoj državi, na svome gruntu. Zato mi dozvolite, jer osjećam potrebu u kratkim crtama oslikati tu surovu stvarnost naše države i potencirati ono što želimo promijeniti. O tome ne mogu sa smiješkom, niti sa podsmijehom. Opstojnost i cjelovitost države ponovo je na udaru. Sve otvorenije i sve drskiji su zahtjevi za cijepanjem države i izdvajanjem manjeg entiteta u samostalnu državu, jednu od srpskih država preko Drine, kako to kaže srpski ideolog i član Srpske akademije nauke i umjetnosti Dobrica Ćosić. Sredstva se ne biraju. Sjedbenici te politike u RS-u blokirali su provedbu Aneksa 7 Dejtonskog sporazuma kako bi zadržali etnički čistu Republiku Srpsku te na taj način omogućili provedbu plana Srpske države preko Drine. Najpogubnija su svakodnevna javna blokiranja razvoja Bosne i Hercegovine, gdje god je i kad je to moguće, a bez ikakvih posljedica po one koji to čine. Prije 3 dana bila je 18. godišnjica Dejtona. 18 godina kod nas označava pojam punoljetstva. Jesmo li nakon toliko godina dostojni svog punoljetstva u postratnoj demokraciji ili još nismo ni ozbiljno prohodali? Jesu li djeca Dejtona spremna za put u Europu ili su još zarobljena u luđačkoj košulji koja im je skrojena i nataknuta u Ohaju s jasnom porukom da moraju biti sretna što im nitko više neće dozvoliti da se međusobno tuku. Pelene su, oprostite na izrazu, usrane.
košulje odavno iscijeta. Dizajneri i krojači su umrli. A djeca su odavno zrela za nova odijela. Moderna u svakom pogledu. Ostaje pitanje, hoćemo li po nova odijela ići kod istih krojača, mentora i dušebrižnika koji nam skrojiše, kako i sami priznaju, luđačku košulju, ili ćemo napokon hrabro upotrijebiti svoje znanje, nama znane krojeve i svoje strojeve. Materijal je svakako naš. Kroj bi trebao biti bosansko-hercegovački. Tek smo punoljetni, a već smo u dužničkom ropstvu. Po preliminarnim neslužbenim podacima popisa stanovništva u Bosni i Hercegovini, u odnosu na 1991. godinu, Bosna i Hercegovina je izgubila preko pola miliona stanovnika, a u posljednje dvije godine dug Bosne i Hercegovine povećan je za 1/3 ukupnog duga. Netko je na bazi tih podataka izračunao da svaki stanovnik Bosne i Hercegovine, svaka beba koja se rodi, u startu svoga života duguje 5655 konvertibilnih maraka precizno. Veliki gospodarski subjekti, ponos Bosne i Hercegovine, pa i tadašnje Jugoslavije, pogašeni su i uništeni. Ili preciznije rečeno, opljačkani tajkunskom privatizacijom. Svjedoci smo svakodnevne političke borbe stranaka na vlasti za završetak tog procesa u preostalim državnim poduzećima tipa Bosnalijek, Fabrika duhana Sarajevo, Hidrogradnja, Birač, Aluminij Mostar. Svatko od vas u svom dijelu Bosne i Hercegovine može nabrojati nekoliko takvih poduzeća. Privatna inicijativa domaćeg stanovništva se sustavno guši uvoznim proizvodima i lobijima. Radnička klasa, pogotovo njen srednji sloj, gotovo više i ne postoji. Svakodnevno opravdani štrajkovima obespravljeni radnici iz dana u dan blokirajući najviše državne institucije vlasti traže svoja izgubljena prava, traže slamku spasa. Plaće su sve manje i manje. Nezaposlenih sve više i više. Broj nezadovoljnih nezadrživo raste. Socijalni bunt kuca na vrata. Prijeti socijalna ekspanzija. Budućnosti se nameće ogromna hipoteka sramote i svakovrsne bijede. Prošlost nam je već osramoćena. Školstvo je izgubilo ili ima sve šanse da uskoro izgubi svoju osnovnu funkciju. Obrazovne institucije odgajaju kadrove u koje se na perfidan način usađuju mržnja i netolerancija. Obrazovni kadar je ponižen naknadom za svoj rad. Školski objekti propadaju. Mladi, školovani i talentirani odlaze, čini se nepovratno. Nasilje je sve češći oblik komuniciranja učenika osnovnih i srednjih škola. Gotovo da nema korisnika zdravstvene zaštite koji je zadovoljan svojom osnovnom, primarnom zdravstvenom zaštitom. Glomazan i neučinkovit aparat nema tko financirati, iz godine u godinu stvaraju se milijonski gubici. Lijekovi koje trošimo najskuplji su u našem susjedstvu. Kvalitetan zdravstveni kadar se osipa, a mi postajemo sve starije i bolesnije društvo. Socijalni sustav je već odavno neodrživ. Umjetno se održava na životu samo zato što se svake dvije godine održavaju izbori, pa je pomoću njega lakše ostvariti zamišljenu kvotu glasača. Urušavanje mirovinskog sustava je najizgledniji scenarij, jer se broj zaposlenih i nezaposlenih gotovo izjednačio, a broj socijalno ugroženih osoba povećao do mjere neodrživosti sustava. Korupcija i kriminal su se izborili za sve udarne vijesti svih medija u Bosni i Hercegovini. Gotovo da nema institucije države koja nije došla na stranice medija zbog sumnje uvezanosti sa korupcijom i kriminalom. Narod je zaprašen perfidnim prijetnjama vlasti i retorikom kako može biti još gore, pa je onda bolje šutjeti i trpjeti. Strašno je, ali istinito, da rijetki borci protiv tog karcinoma države, te opake bolesti koja veoma brzo zahvata cijelo društvo, nerijetko budu žrtve organa vlasti, kako bi na vrijeme bili zaplašeni
i zaustavljen. Kako se kod nas ništa ne poduzima, nadu nam ulijeva i ohrabruje nas ono što se dešava u našem susjedstvu. Srbija i Hrvatska odlučne su u procesuiranju korupcije i kriminala u politici. Slučajevi Sanader, Mišković i najnoviji Vidošević daju nam pravo vjerovati da će se to jednog dana moći uraditi i u Bosni i Hercegovini. Naravno, svjesni smo ne sa ovom vlašću. Dio njih će svakako aktivno sudjelovati u tim dešavanjima, ali s onu stranu rešetaka. Ono što nas dodatno zabrinjava je činjenica da privođenjem pravdi takvih kriminalaca u Hrvatskoj i Srbiji jedan broj njihovih pomagača i izvršitelja, onih na čekanju, sada bježi u zaštićeni rezervat koji se zove Bosna i Hercegovina. I tu stvara koncentrat kriminala. Braniteljska populacija se svakodnevno ponižava prijetnjom oduzimanja stečenih prava. Dojučerašnji zaštitnici i borci za braniteljska prava, a koji su svoje poslušnike i stranačke poslušnike nepravično zbrinuli kao zaslužne branitelje, takozvane revizije braniteljskih prava koriste za daljnje pokoravanje časne braniteljske populacije. Kontrola braniteljskih udruga provedena pod geslom podijeli pa vladaj doživjela je kulminaciju novim zakonskim rješenjima koja dodatno dijele branitelje, a drakonskim smanjenjem naknada cjelokupnu populaciju pretvara u socijalnu kategoriju. Nikad se nije ozbiljno sustavno provela akcija za povratak izbjeglih i raseljenih, nikada ozbiljna i pravična obnova porušenih domova. 18 godina poslije Daytona, 18 godina mira za sve, osim za prognane. Sramota za sve nas koji smo imali sreću ostati u svojim domovima. Čast izuzecima. Državni mediji se sustavno blokiraju i razaraju jer ne odgovaraju stranačkim elitama. Plaše se neovisnosti novinarske profesije. Ovaj niz negativnosti lako je redati gotovo u nedogled. Dovoljno je gledati svojim očima već stupanjem na ulicu. Dragi prijatelji, nabrojao sam samo one najvidljivije oblike urušavanja naše zajedničke države. Svima nam je jasno što ne valja. To se u ovoj državi više i ne skriva. No čini mi se da nas je sve manje koji se sjećamo kako treba izgledati i funkcionirati normalna država. Stoga, dok je još vrijeme, podsjećam vas i upozoravam, ako ništa ne učinimo mi, koji znamo kako možemo bolje od ovoga što imamo, moglo bi nam uistinu biti i gore. Uvjeren sam kako dijelite moje mišljenje da oni koji su proizveli ovakvo stanje nemaju želje, ani namjere mijenjati stanje na bolje. To može samo nova i zdrava politička snaga u ovoj zemlji. SPP je nova politička snaga na prostoru Bosne i Hercegovine. Od nas se mnogo očekuje. Kako ispuniti ta očekivanja i ostvariti sebi zacrtane ciljeve, ali i očekivanja ovog iznevjerenog i razočaranog naroda? Na to pitanje odgovor će u potpunosti dati naš stranački program, a ja ću vam danas ovdje ukazati samo na njegove odrednice. Državne institucije treba oteti iz kandži rušitelja ove zemlje, ojačati ih i staviti u funkciju uređenja Bosne i Hercegovine. Tročalno predsjedništvo Bosne i Hercegovine, napose poradi prijepora oko provedbe presude Europskog suda za ljudska prava u Strasburu, pokazalo se kao institucija koja razdvaja, a ne povezuje njene narode i institucije. Vjerujem da se gotovo nitko od vas ovdje ne može sjetiti nečega uistinu dobrog za Bosnu i Hercegovinu što dolazi iz tog tročalnog predsjedništva. A toliki prijekor je oko toga tko će i na koji način sjediti u njemu. Naš stav je da Bosni i Hercegovini treba jedan predsjednik koji će imati ustavnu obvezu jednako skrbiti o svim njenim građanima i narodu. Ukidanje svih oblika segregacije i diskriminacija jedini su način da postignemo istinsku jednakopravnost građana i naroda ove zemlje. Naše različitosti su naše bogatstvo, a ne hendikep, kako nas u to vodeći političari ove zemlje uvjeravaju već više od 20 godina. SPP objavljuje kraj licemjerju politike prema svome narodu. Kriminal i korupcija imaju snažno političko zaleđe u vodećim političkim strankama, a mogu se suzbijati samo strukom. Opet,
Politika je ta koja struci mora osigurati siguran i nesmetan rad. Stara politika? Ne, naravno. Oni koji predviđaju da se Bosna i Hercegovina neće još dugo izvući iz kandži kriminala i korupcije, zapravo se plaše da nam uskoro neće uspjeti iz politike eliminirati one koji već godinama stvaraju i podržavaju korupciju. Zato im na izborima treba oduzeti moć, odnosno eliminirati korupciju i kriminal i kriminalu to političko zaleđe. Ratno profiterstvo i pljačkaška privatizacija nisu ništa drugo do čist kriminal i postoji jasna poveznica između ratnog profiterstva i kriminalne privatizacije. Privatizaciju nisu provodili imaginarni građani i nepoznate institucije. Zato oni moraju svi odgovarati u paketu. Došli smo do točke, mi ili oni. Pošteni građani ove zemlje imaju pravo i odgovornost boriti se za bolju Bosnu i Hercegovinu. I sami možemo napraviti puno svojom hrabrošću. Bosna i Hercegovina je, sjetimo se, prije rata bila, po općim ocjenama, srednje razvijena zemlja. Imala je dobro razvijenu drvnu industriju, metalnu, tekstilnu, vojnu, građevinsku, kemijsku i gotovo svaku drugu. Uz to imala je energetske i bankarske sustave koji su mogli pratiti razvoj tih industrija i države u cjelini. Imala je i iznad svega osposobljenu i vrijednu radničku klasu, dominantno proizvodnu. Rat i pljačkaška privatizacija su učinili svoje. Pred nama je težak i izazovan posao ekonomskog i gospodarskog oporavka, industrializacije, otvaranja novih radnih mjesta i sređivanja bankarskog sustava koji će biti u funkciji razvoja države. Ulaganje u sebe, u Bosnu i Hercegovinu, uvjerljivo je najbolja investicija, među kojima vodi ulaganje u znanje. Namjerno pogrešnom obrazovnom politikom, već 20 godina, generacije se uče nečemu što je antipod europskog sustava obrazovanja. Tako se lakše manipulira masama. Katastrofalno i providno. Djece je sve manje, zahtjevi društva su sve veći, zato iz obrazovanja moramo izbaciti mržnju, podvajanje i netoleranciju, a uvesti obrazovanje za 21. stoljeće. Način na koji se do sada politika miješala u rad obrazovnih institucija mora biti eliminiran iz obrazovnog sustava. Visokoobrazovni sustav postao je predmetom viceva, a diplome visokoškolskih institucija potpuno su devalvirane. Žurno provesti potpunu depolitizaciju visokoškolskih institucija te standarde visokoškolskih institucija uskladiti na razini države i prilagoditi europskim standardima. Zdravstveni i socijalni sustav učiniti održivim. Jednakost i pravednost u ova dva sustava ne smiju zato ostati samo na razini parola, jer se inače pretvaraju u svoju suprotnost. Zapravo se u ta dva sustava država očituje svojom pravednošću. Mi smo pravdu, pravednost, ugradili u svoje ime stranke. Nama je to svetinje. Na tom postulatu testirati će se naša iskrenost, snaga i odlučnost. Država mora štititi bolesne i nemoćne, sukladno pravima koji su svakom pojedincu ove države ustavom zagarantirani. Tu kompromisa za nas nema. Znam da se svi vi ovdje, kao i većina građana ove zemlje, pitate kako to ostvariti. Nema tu puno mudrovanja. Ovu vlast treba pobijediti na izborima. Ovu vlast treba definitivno poslati u povijest, jer ona i živi u povijesti. Iskoristimo pravnu državu da ostvarimo pravo. Na ovaj sabor smo došli izgraditi međusobno povjerenje i uvjeren sam u to da smo to i ostvarili. Proširimo tu ideju povjerenja i na sve ostale koji žive u Bosni i Hercegovini. I da još jednom ponovim, ja vjerujem u projekt Stranke pravde i povjerenja. A vi ste snaga koja mi to povjerenje ulijeva. Ja iskreno vjerujem da Bosna i Hercegovina može biti bolja i znam kako to možemo i ostvariti. Uradimo to zajedno, zbog svojih roditelja i zbog svoje djece. Bog vas poživio.